U Pucnjevi u osnovnoj školi u Lukavcu u Tuzlanskom kantonu na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine teško je ranjen nastavnik, a maloljetni napadač je uhićen. Riječ je o bivšem učeniku osnovne škole Lukavac grad koji je sredinom školske godine izbačen zbog neprimjerenog ponašanja. S njim je u međuvremenu postupao Centar za socijalni rad. Policijski očevid još traje u školi i na mjestu njegova uhićenja. Ono što znamo i što možemo izvući iz konteksta rečenog je da je disciplinska mjera izrečena, da je rezultat te mjere bio premještaj. Da li ima veze premještaj sa ovom akcijom, da li je inicira nekim širim kontekstom, to je nešto što treba struka odgovoriti. Naš Emir Skenderagić je u Lukavcu. Emire, što se još zna o ovom događaju, što kažu policija i nadležni? Policija je prije nekoliko minuta završila ovdje uviđaj u centru grada ispred kafića u kojem je maloljetnik uhapšen, ali je i dalje blokiran ovdje sam centar grada. Uviđaj se obavlja i u školi gdje se napad dogodio i to pod nadzorom dva tužioca iz tužilaštva Tuzlanskog kantona su pojasnili kako je napadač s više metaka pucao na nastavnika engleskog jezika, da ga je jednim metkom pogodio u vrat. Nakon toga je nastavnik prebačen na Univerzitetsko klinički centar Tuzla gdje je intubiran, reanimiran i operisan i gdje je još uvijek u kritičnom stanju, kako su nam potvrdili iz UKC-a Tuzla. Ono što se odranije zna jeste da je maloljetni napadač poznat po problematičnom ponašanju, zbog čega je krajem prvog školskog polugodišta izbačen iz ove škole u kojoj jutros počinio napad, nakon čega je on prema riječima rođaka ranjenog nastavnika s kojim sam razgovarao najavio da će se osvetiti zbog te odluke. On smatra da je pucao u nastavnika engleskog jezika zbog toga što je on istovremeno i zamjenik direktora škole, smatrajući ga odgovornim za tu odluku o izbacivanju iz škole. Rođak ranjenog nastavnika kaže da su roditelji iz ove škole upozoravali MUP Tuzlanskog kantona da je učenik problematičan, da je najavio osvetu zbog izbacivanja iz škole, da je prijetnja, da je opasan. Međutim, kaže da su iz MUP-a Tuzlanskog kantona dobili odgovor kako je policija preduzela sve kako bi spriječila bilo kakav napad, bilo kakav incident, i poručuju da je očito da se to nije dogodilo, budući da je maloljetni napadač jutros doslovno ušetao u školu naoružan s pištoljem, prošao pored domara, zatim pucao nastavnika, onda poslije izašao ovdje u centar grada, nakon čega je i uhapšen. Razgovarao sam o tome i sa premijerom Tuzlanskog kantona, koji kaže da policija jeste postupala prema maloljetnom napadaču, a to ne samo policija, već i drugi nadležni u Tuzlanskom kantonu, prije svega Centar za socijalni rad Lukavac, kaže da je zbog toga donesena i ova mjera isključenja iz škole, ali da su ponekad i nadležni u Bosni i Hercegovini u nemogućnosti da djeluju efikasno zbog zakonskih ograničenja kojima su definisani odnosi prema maloljetnicima u ovakvim situacijama. Emire, počinitelj, već smo rekli, maloljetan, ima nepunih 14 godina. Što propisuje zakon? Može li on odgovarati za ovo djelo? Da, napadač bi krajem ovog mjeseca trebalo da napuni 14 godina, a zbog činjenice da nije napunio 14 godina, on ne može krivično odgovarati prema zakonu u Bosni i Hercegovini i ne može mu jednostavno biti izrečena nikakva zatvorska kazna. Umjesto toga on može biti upućen u neku psihijatrijsku ustanovu ili vaspitno-popravnu ustanovu, a sve u skladu sa nalazom vještaka, odnosno procjenom vještaka i preporukama Centra za socijalni rad. Iz tužilaštva Tuzlanskog kantona kažu da su to jednostavno pravila po kojima moraju postupati, da se radi o zakonu o postupanju s maloljetnicima u krivičnom postupku i da ih to na neki način ograničava kad je u pitanju sama mjera koja ovom maloljetnom napadaču u ovom trenutku može biti izrečena. Kad je u pitanju vlada Tuzlanskog kantona, oni su najavili da će istraga tek pokazati kako je došlo do ovoga, da li je eventualno bilo nekih propusta u postupanju nadležnih, da će djelovati u skladu s tim istragama, da će djelovati u slučaju da se potvrdi, da se pokaže da nadležni nisu u potpunosti reagovali, da nisu djelovali na adekvatan način. U međuvremenu su donijeli odluku da se danas završava školska godina u svim osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona. Nastava je trebalo da bude završena u petak, dakle 4 dana ranije će biti završena, i mislim da u nastavku možemo poslušati i izjavu kantonalnog ministra prosvjete. Do nove školske godine vlada Tuzlanskog kantona u saradnji sa Skupštinom kantona i svim drugim relevantnim faktorima u društvu pripremit će, odnosno nastavit će da radi na uspostavljanju sigurnijeg okruženja u školskim ustanovama na području kantona.